Svakodnevno slušamo o sve većem broju BH stanovnika koji traže i pronalaze zaposlenje daleko od domovine. Podaci su zabrinjavajući. Svega ovoga nije pošteđen i Tuzlanski kanton, najmnogoljudniji kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, sa područja Tuzlanskog kantona u periodu od 2013. do 2017. odseljeno je 19.048 osoba, uključujući kretanje stanovništva unutar Bosne i Hercegovine kao i inostranstvo. Prema podacima Službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, koji se odnose samo na prijavljene odlaske na rad u inostranstvo, je u prošloj godini otišlo 3800 osoba. U Sloveniju je u toku 2018. godine otišlo negdje oko 2200 osoba, dok je u Njemačku otišlo negdje oko 260 sa područja Tuzlanskog kantona. S tim da je taj broj veći, ali kako sam već rekla, ne registrujemo sve jer imamo i odlaske na rad u Hrvatsku, posebno sezonski radnici, ali oni ne dobiju ugovor, ne registruju, mi registrujemo samo oni koji dođu sa ugovorom o radu. Odlazak prije svega mladih ljudi dovodi do mnogobrojnih problema. Jedan od njih jeste nedostatak radne snage jer uglavnom odlaze stručni ljudi, kvalificirani radnici koji su potrebni privredi, ali i društvu u cjelini. Sve je veći problem naći radnike, posebno u proizvodnji, kaže predsjednik Udruženja poslodavaca Tuzlanskog kantona Ramis Karić. Bravari, strugari, zavarivači, električari, vrlo malo imate tih raspoloživih kadrova. Tim prije što sad u principu za takvim kadrovima je izražena i potreba u zemljama Europske unije, znači bukvalno sa takvim kvalifikacijama naši ljudi odavde mogu se vrlo brzo zaposliti. Bilo gdje. To dovodi u opasnost poslovanje firmi. Ne mogu prihvatati nove poslove, a ako se nastavi ovaj trend i postojeći ugovori i rokovi mogu biti dovedeni u pitanje, upozorava Karić. Poslodavci su svjesni da radnicima treba ponuditi bolje uslove rada, prije svega veću cijenu satnice, a to se ne može bez podrške države. Ono što je nama, što smo mi očekivali da se desiti prošle godine, nažalost nije, u okviru reformske agende, da dođe do rasterećenja privrede na način da se troškovi rada, znači manje opterećuju, opterete u onom kapacitetu. Poznato je javnosti da je sadašnje opterećenje 72%, a mi smo zahtjeve naš bio prema vladi federacije da taj iznos bude između 40 i 45%. Bosnu i Hercegovinu u posljednjih 10 godina napustilo je 250.000 radno sposobnih stanovnika. Od tog broja samo je u Njemačku u posljednje 2 godine otišlo 50.000 osoba.